sad još malo nogometa, ali nećemo više o skandalima, varu i utakmicama, nego o jednoj dobro poznatoj navijačkoj pjesmi. Neopisivo Zaprešić Boysa dobilo je novu verziju. Ovog puta im se pridružio zbor iz osnovne škole Središće, a na violinama ih prate gluha i nagluha djeca, ali i djeca s poteškoćama u razvoju. Riječ je o projektu Violin Music for All. Mladi glazbenici uče svirati bez slušnog aparata, a glazbu osjete titrajima zraka u plućima. Sve i to uči violinistica Renata Novoselec. S njom i Zaprešić Boysima razgovarala je naša Mija Kapil. Možete mi prvo nešto reći o ovom projektu Violin Music for All, kako je bilo sudjelovati, kako to izgledalo? Dakle, Violin Music for All je projekt koji zapravo već radim 11 godina, a nastoje tako što sam prvo u svijetu izumila metodu za gluhe i nagluhe osobe da mogu svirati violinu. Međutim, to se proširilo i na osobe sa zdravstvenim poteškoćama u razvoju, sa onkološkim bolesnicima, ali i djeca žrtve obiteljskog, seksualnog nasilja, bullinga. Oni osjećaju violinu kroz vibracije, kroz šupljinu kostiju, kroz krv. Kako zapravo gluhe osobe uče svirati instrumente, violinu, kako to izgleda? Gluhe osobe jako osjećaju glazbu putem titraja zraka u plućima, jer da biste bili gluha osoba i osjetili svirati violinu, što to znači za vas, kad vam cijeli sustav kaže ne, ovo nije za tebe, ne možeš ovo, ne možeš ono, i kad odjednom ti pokažeš koliko vrijediš i koliko možeš svim ljudima, to je nešto neprocjenjivo i neopisivo. Susret se dogodio potpuno slučajno, jer smo prije 2 godine smo mi dobili jedan oblik poziva na jedan njihov koncert gdje su oni u svom aranžmanu izvoli pjesmu našu napisio, međutim mi tada nismo mogli prisustvovati radi svojih obaveza i evo, spojilo nam se nešto sad nakon 2 godine. Kako je to bilo snimati pjesmu napisao u ovoj klasičnoj verziji? Pa nije bilo problema, zato jer smo sve u principu radili live, na licu mjesta. Znači to je bio jedan veliki set pod navodnicima u laboratorijskim uvjetima.